nekim zajedničkim imenovanjem odredim, ja bi u nazvu Eden zapravo, jer uistinu ovaj svjetni putokaz koji ima svoju dužinu, ali ipak ima i svoju konačnost, u dojmu je zapravo nešto što i nema zapravo svoga kraja, ko to da bi se s njime mogla obiti zemljina kugla, je zapravo svijet, simbol i znak najljepšeg stvorenog u prirodi. Ruža kao kraljica cvijeća je negdje također na vrhuncu. Znači, te neke ljepote koje je ovdje kumulirana u jednom kontinuitetu. U kontinuitetu koji ima jednu bujnost, koji ima svoju vibrantnost, koji ima iznad svega svoje kolorističko bogatstvo. Stjepana Katića znam u istinu niz godina, da ne kažemo desetljeća. Znam ga se kao slikara koji je bio manje više vezan uz vedute, jedan slikar smirene palete, uglavnom u tehnici pastela, nekih toplih tonaliteta. Međutim, ovdje se dogodila jedan krik koloristički, jedna slika koja ima svoje organizirane segmente, a također ima jedan svijet divne povezanosti koja zapravo nosi onaj trak umjetničkoga, ljudskoga ili prirodnoga vitaliteta, neprekidnoga obnavljanja, jer zapravo svaka ova nakupina, bilo se radi o buketu ili jednom nizu zapravo tih ružnih prepleta ruža, doživljavamo zapravo to kao jednu simboličnost i metaforičnost ljepote, gotovo nadilaženje samoga motiva. Ja volim spominjati jednu misao Paje Kandežaja koji je u svojim pjesmama gdje piše o svijeću, ciklus nazvao Podsvijenčeno svijeće. To je zapravo jedan naziv koji je malo čudan. Sad mi možemo svijeću dodavati, da kako da umjetnik uvijek može dati jednu svoju interpretaciju, a svako slikanje svijeća koje u povijesti, da kako jako uprisutnjeno, da kako i u našem vremenu, nosi određenu opasnost i zapravo čak traži određenu hrabrost pa i drskost umjetnika, jer natjecati se sa ljepotom svijeta je jedan vrlo zahtjevni zadatak, uči zapravo neki način u misaonu dimenziju, gotovo duhovnu dimenziju koju pojam svijeta nosi, je nešto što se zapravo od autora traži da se negdje tome potpuno posveti. Stjepan je to učinio na jedan vrlo neobičan način, na jedan vrlo atraktivan način, a ne radi same likovne atraktivnosti, da bi rekao radi te slojevite sadržajnosti, te slike koja ima svoje krašenje, ali ima svoje trajanje. Možda jedna paralela malo neobična sa avangardnim hrvatskim umjetnikom kiparom Kožarićem. On je imao jedan put izloženu jednu veliku ruku, jednu skulpturu koja se zapravo rezala i bila je negdje simbol jednog neprekidnog obuhvaćanja svijeta sa nekim, rekao bi se, simboličnim zagrljajem. Evo je zapravo učinio i ovdje Stjepan ta položenost. Mi smo zapravo sada na jednoj imaginarno zapravo, a i stvarnoj livadi, jedna livadi koja negdje u tim svojim svim nitima nosi zapravo tu puninu doživljaja. Imao sam zadovoljstvo pratiti neke od radova na toj motivici i zapravo Stjepan Katić polazi od suprotnih, da bi rekao, likovnih postupaka, s jedne strane gotovo od jedne autonomnosti mrlje koja onda postupno postaje jedna svjetskog svijeta, a nekad zapravo kreće od gotovo jedne realistične zatoci, latica i čitavoga svijeta, a onda jednom slobodnijom gestom, slobodnim udarom on zapravo to dovodi do ovoga kretanja, ovoga nemira, ove radosti, ovoga zanosa koji ovdje postoji. Ja kažem nemir, da kako da se radi o jednoj pozitivnoj kategoriji, one kategorije koja nosi jedan element istinskog umjetničkog uzbuđenja, onog uzbuđenja gdje ta boja i taj motiv u tim silnim, beskrajnim preobrazbama, da se vi silno potrudite, neće naći dva ista svijetka, jer je zapravo ta imaginacija Stjepanova toliko da bilo bojom, bilo gestom, bilo nekom ovakvom ili onakvom manjom ili većom kliničnom oblikovnošću gradi taj motiv. Naime, rekao sam, nazvao bi ovaj ciklus najdraže put u jedan, znači u jedan idealni prostor, jer svijet je zapravo nešto što nas uvijek povezuje, kako god vremena bilo, kako god tjeskobno vrijeme bilo, kako god trendovi umjetnosti bili, koji su često puta puni od otuđenja i zapravo svih onih
elemenata koji na neki način gotovo odlaze od one istinske, duboke estetike koja je ovdje itekako prisutna. One zapravo klasičnost od koje Stjepan polazi, ali jednim suvremenim senzibilitetom, u istini suvremen on donosi ovaj svoj impresivni rad. Kad kažem impresivni, ne mislim samo radi dimenzija, kada kako je nešto što privlači, što se čini da je nešto posebno, a je posebno, ne govorim baš o toj impresivnosti, te ideje da taj svijetak, taj sitni, krhki svijetak, postoje jedna monumentalna zapravo tematika, monumentalnosti gotovo nečega spomeničkog. To je zapravo Joda cvijet, jedna slika Štafelajna gdje slikate jedan buket cvijeća, da kako da je uvijek jedna pohvala cvijetu, ali s druge strane to je jedna komorna, jedna manje više lirička kategorija. Ovdje liričnost postoji, ali postoji ta uzbudljivost prave slikarske dramatike, jednog slikarstva koje, kažem, spaja na jedan vrlo zanimljiv način elemente realističnoga, preobrazbe realističnoga, jedne ekspresije, jednoga predanja. Jer ovako slikarstvo ne može nastati nekakvim satkanjem minucioznosti, ono jednostavno mora biti jedna eruptivnost umjetničkog dara, umjetničkog talenta, volim da je čovjek darovanoga talenta, jer bez dara i sami znate umjetnosti nema, ali da kako postoji ono fino njegovanje koje kod Stjepana Katića postoji, onda zapravo to da nađemo pred dijelom s kojim možemo šetati, koji možemo doživjeti, jer zapravo postajemo gotovo, neću još baš sastavnica toga dijela, ali neki način smo uklopljeni u taj prostor jednog slikovitog gradskog prostora, gdje zapravo pločnici su prosvjetali. Moglo bi se tako zapravo nazvati ova izložba toga jednog svijeća koja u svim svojim izdancima nosi onu puninu te umjetničko razigranosti. Ali opet reda. Neću vas zamajati analizama, ali samo pogledajte ovaj priz ovdje, da ga tako kažem, ima jedan kontinuitet prepleta, dodira, jako postoje zapravo ti segmenti određene zatvorenosti, a samo jedna radost buketa različitih na pozadini turkiznosti koja se otvara, koja zapravo spaja, ja bih rekao, i nebesku ljepotu, tu čistoću i ovu rastrošt koja se evo nama pruža. Stoga, Stjepane, hvala ti iskrene čestitke što si uljepšao lijepe Križevce, što si im dao zapravo još jednu dodatnu dimenziju i što si zapravo učinio Križevce najsvjetnijim gradom. Hvala ti. Hvala Stanko, ovo je bilo fantazija i pol. Fantazija i pol. Hvala ženo. Hvala, hvala. Hvala, stvarno. Još treba reći. Ajde. Još. Poštovani dragi svi, hvala što ste se svi skupa ovdje okupili i što ste mi svi pomogli u izradi ove slike, svak na svoj način. Zahvaljujem se, kaže, posebno gospođi doktorici Zorici Rajnarić, Stanku, Marijani, ženi Zari, unučici. Ove slike sam tek sad i ja zapravo sam vidio u komadu. Vidio sam i možda u nekim djelićima koliko sam imao mogućnosti. Pa sad kad sam sve vidio, ove rađenje su dobre. Hvala vam puno.